Evo, naša nacionalna udruga se ovdje predstavila, znači kompletno smo želi predstaviti samu našu udrugu i naše male obrtnike, znači otočne proizvode od našega otoka Krka, našega otoka Brača, Korčule, uglavnom otočni proizvod, znači mali obrtnici i mala djelatnost. Ovo što ste vidjeli od maslinovog ulja, rakije, mandari, naranđe, limuni i ovo sve skupa što ide sa naših otoka u Dalmaciji.